Zamišljeno je da imamo tri otprilike neka glavna cilja do kojih bismo trebali doći za ova dva dana. Prvi bi bio podići svijest prije svega u civilnom društvu o važnosti koju ovaj sektor može i treba imati u prevenciji i suzbijanju radikalizacije u nasilni ekstremizam. Drugi cilj bi bio ohrabriti suradnju, partnerstva, koordinaciju između vladinog sektora na državnom, entitetskom i na lokalnim nivoima sa nevladinim sektorom, uključujući organizacije naravno civilnog društva, ali i akademsku zajednicu, socijalne službe, medije. I treći, zapravo trebali bismo na kraju, i mislim da ćemo sutra odvojiti jedan značajan dio vremena, zato to će biti možda najvažniji dio ovog našeg druženja, prepoznati i usuglasiti set nekih jasnih i ostvarivih preporuka za nastavak ovog projekta, ali inače za prevenciju i za odvraćanje od radikalizacije u nasilni ekstremizam. Nekako kao društvo, kada se suočimo sa pojavama nasilnog ekstremizma, obično reagiramo tako što vapimo za policijom i pravosuđem, pitamo se pa gdje su oni, šta rade. Međutim, nekako po inerciji zaboravljamo se upitati gdje smo mi bili prije nego što se dogodio neki akt nasilnog ekstremizma, gdje smo bili kao roditelji, kao nastavnici, kao odgajatelji, gdje smo bili kao novinari, gdje smo bili kao ljudi iz akademske zajednice. I zbog toga mislimo da je uloga svih ovih pobrojanih sektora u ovom poslu, u ovom naporu, zbilja značajna. Strategija za borbu i za prevenciju terorizma u Bosni i Hercegovini kao nijedan dokument do sada ove vrste prepoznaje tu potrebu. Međutim, strategija je, znate, deklaracija, to je objava dobrih namjera. Kad pogledate te dobre namjere, treba provesti u praksi, a kad onda opet pogledate ko bi ih trebao provesti, pa to smo mi koji sjedimo ovdje. Svako na svoj način, u mjeri u kojoj to može, individualno i unutar agencije, odnosno organizacije u kojoj radim. Mi smo nekako već navikli da, suočeni sa svakim skoro izazovom u ovoj zemlji, uvijek objašnjavamo zašto nešto ne možemo uraditi. I uvijek prepoznajemo prepreke koje nam stoje na putu da nešto napravimo. Ali mi se nekako čini da smo ovdje svi zato da pokažemo šta se može raditi. Jer većina vas, pogotovo ljudi iz nevladinog sektora, dolazi iz organizacija koje konkretno, svakodnevno rade i prave promjene, koje nažalost nisu vidljive, koje nisu zanimljive medijima, jer se mediji hrane i hrane našu onako primordijalnu animalnu znatiželju za potpuno trivialnim stvarima i dobre priče nisu uopće zanimljive.